nekoliko naputaka za pravila, to jest pravila ponašanja tijekom seminara. Broj 1, ako možete mobilne uređaje isključiti, to bi bilo super. Ja sam primijetio da vrag obično zna kome je mobitel uključen, njega baš ima na piku, pa onda to ne možete u principu izbjeći da vas nazove, pa bi bilo bolje ako to odmah sredite. Nije da ću se ja zbuniti, ja znam gdje sam stal, onda svi gledaju vas i ako su se pomno posvetili slušanju, onda im izbacite ih iz takta, pa da onda poštedimo ove druge. Ako budete imali bilo kakve primjedbe, bilo pozitivne, bilo negativne, tijekom predavanja, ja vas molim da to držite za sebe. Ja ostajem u Rijeci još nakon seminara 7 dana samo zbog vas. Znači, naći se sa svakime od vas, bez obzira da li je riječ o nekoj dodatnoj potrebi koju nismo ovdje na seminaru obradili ili namirili, ili bilo da se radi o dodatnim pitanjima vezano za nauke ili životne neke probleme, ili da imate neke primjedbe pa vam ja objasnim, znači, razloge za moje vjerovanje ili izlaganje. U svakom slučaju zadržite to za sebe, ne odgovaram na pitanja ili ti ga primjedbe tijekom predavanja ni nakon predavanja, nego nakon seminara ostajem. Isto tako, ako imate bilo kakve uzdahe, pokliče, zadovoljstva ili nezadovoljstva, isto bolje da to zadržite za sebe, pa onda dajte si oduška kad izađete iz dvorane, to isto uputno, čisto zbog drugih, meni to ne smeta. U svakom slučaju da bi održali atmosferu, oni koji primaju da ostanu u sferi, to je dosta bitno zbog njih, da ostanu u sferi duha, jer onda se na taj način riječ najbolje usađuje, tako da to će biti korisno i za vas. Ko što sam rekao, ja ću ostati u gradu iza toga i sa svakime ću se vidjeti. Dobit ćete 2 sata, možete pitati, možete komentirati, ako imate neke dodatne probleme, to možemo razraditi. U svakom slučaju, nećete ostati razočarani ili zapostavljeni ili nezadovoljeni, tako da što se toga tiče nema nikakvog problema. Seminar je tematske prirode, to znači da razrađujemo jednu temu i da gledamo u konačni cilj, a to je da polaznici, ovdje vi, znate na koji način molit i primit odgovor ili uslišenje na vaše molitve. Pa onda, ako ste jedan od onih koji žele moliti, primiti uslišenje na molitve, ja vam preporučam da si date truda i ostanete, to jest da dolazite svaki dan. S obzirom da razrađujemo temu i otkrivamo bitne zakonitosti koje vladaju nad molitvama, koje su nam ostavljene pod novim savezom od strane Isusa Krista. Tako da, opet, znači, preporučam da dođete svaki dan. Ako budete spriječeni u tome, snimke se onda nalaze, ako ne istu večer, onda drugog dana ujutro, na web stranici Sozo. Vi ćete dobiti knjižice danas, možete ih uzeti. Na zadnjoj stranici imate web adresu i onda možete te snimke skinuti pa onda poslušati. Naravno, opet hoću reći, ako vas ova tema zanima, kako ćete sigurno shvatiti po putu, ovo je možda najvažnija tema koja vas treba zanimati jednom kad ste postali vjernik. S obzirom da je to situacija s kojom se mi svakodnevno suočavamo, da se nalazimo pred nekim problemom i da ga ne možemo sami riješiti. I onda, s obzirom da ga ne možemo sami riješiti našim snagama ili našom pameću, onda podižemo pogled k njemu koji je sve moguć. Pa onda to znači da bi on to mogao riješiti. I onda se tu uspostavlja kontakt kroz molitvu. I uputno je znati na koji način molit da se onda taj problem riješi. Stoga je jako važno znati molit. To vam je važnije od bilo čega drugoga. Znači, što ste mogli naučiti u životu, vam je kako se moliti ispravno i primiti uslišenje za molit. Znači, ja hoću razrađivati temu, obrazlagat ću zakone i ukazivat vam na koji način se treba moliti da se molitva usliši. Mi ćemo, naravno, za temelju za Sveto pismo. Ja ću vam dati dodatne objave i objašnjenja koja to pojašnjavaju na jedan jasniji način. I, naravno, uputit vas kako to staviti u praksu, jer bez prakse nema ni rezultata. Pa ćemo se onda sad pomoliti, a vi me popratite u molitve. Isus jest ovdje, ali mi ćemo se moliti da On bude živ u srcima sviju vas. Hvala ti, Isuse, na svakoj prilici da možemo veličati i hvaliti i slaviti tebe, sve što si napravio za nas na križu i sve što činiš sad u nama i po nama, po svom duhu. Hvala ti na riječi
kroz koju si nam objavio svoj naum i isto tako razjasnio način na koji djeluješ prema nama i u nama. Hvala ti na milosti molitve. Hvala ti na tvoj bezgraničnoj ljubavi i hvala ti na tvoj vjernosti, tvoj riječi. Jer ti doista stojiš za svake svoje riječi da ispuniš. Ja se molim za posebno pomazanje za večeras, neka svaka riječ bude izgovorena prije svega u ljubavi, onda u svojoj jasnoći čiste istine i naravno u sile tvog duha, tako da sve utvrde koje se protive slobodnom protoku tvoje riječi, svaka oholost i mudrovanje po tvoje riječi koja je živa sila, budu razorene i da se na njihovo mjesto može usaditi tvoj čist nauk. Hvala ti Isuse. Amen. Znači, seminar je iz serije Nauči nas molit i za glavnu temu smo uzeli tekst iz Mateja 7.7 kojega većina od vas zna, a tekst ide molite i primit ćete. Odmah u sljedećem stihu, a to je Matej 7.8, imate još jednu ohrabrujuću misao, a to je svaki koji moli prima. No, ako bolje pogledamo što se događa među nama ili oko nas, ili vjerojatno ako pogledate svoj vlastiti molitveni život, vi ćete primijetiti da ste jako daleko od toga ili tega da su ljudi jako daleko od toga i naša je namjera ukazati na razloge za to i tu situaciju promijeniti bar što se tiče vas osobno. Ko što sam rekao, znači ja radim sa Svetim pismom, to jest sa Biblijom i imam dodatne objave koje, kako je obećano u Svetom pismu, Ivan 14.26, po Duhu Svetome, on te podsjeti na ono što je rekao, Ivan 14.26, i onda te poduči o svemu, Ivan 14.26. Ivan 16.13 još te uvede u svu istinu. Ivan 16.25 govori ti otvoreno o Otcu. Jer većina ljudi ono što piše ne razumije, ko što znate i sami. Evo sad ste vas nekoliko s kojima sam pričao, to i sami rekli. Znači, kad imamo tako važnu stvar kao što je molitva, jer vi možda niste na to obratili pažnju, ali ako promislite o tome što je molitva, molitva je kontakt sa svemogućim putem kojeg mi očekujemo da će se naša situacija promijeniti iz nezadovoljavajuće u zadovoljavajuće. Nije li tako? Primjerice, ako vi imate financijsku krizu ili oskudicu i vi se molite njemu da on vama namiri vaše potrebe, njegova intervencija u vaš život kroz molitvu za cilj ima promijeniti vašu financijsku situaciju. Prema tome, molitva koju ćemo mi ovdje na ovom seminaru razrađivati je molitva vjere i ta molitva mijenja situaciju i kao i u svezi bilo čega drugoga što je objavljeno u riječi, mi moramo naučiti ili ti ga shvatiti na koji način je on nama otvorio put da možemo promijeniti tu situaciju kroz molitvu. I onda ćemo naučiti da molitva ima svoju zakonitost, to jest da onaj koji je objavio i uputio nas da se molimo, također uz tu uputu nama daje i put ili ti ga način na koji trebamo djelovati da bi ta molitva postigla uspjeh. I tu mnogi ljudi kiksaju. Znači, molitva kao i sve drugo ima zakonitost iza sebe. Zakon je on postavio, svemogući Bog koji je naš otac, iz svoje ljubavi prema nama, kroz svoju savršenu mudrost, da nama pokaže način na koji djeluje, to jest s čime se mi moramo uskladiti da on bude djelotvoran u našem životu. I to je najvažnija stvar koju trebate shvatiti vezano za molitvu. Ja ću iz jedne objave pročitati par stvari vezano za molitvu, a tiču se milosti molitve. To jest, ja bih vas htio potaknuti da razmislite doma o tome što je u principu molitva i kolika je milost molitve. Jer ja vidim da većina ljudi to ne koristi kad su u nekoj strci, frci, teškoj situaciji, panici, oni možda bace jednu, dvije riječi prema nebu koje im padnu na glavu i onda još ih ozlijedi, a u principu imaju u molitvi sigurno sredstvo za riješiti tu situaciju. Znači, broj jedan bi trebalo shvatiti koja je vrijednost molitve uopće, a onda ćemo se mi spustiti na njegova obećanja koje je dao kroz Isusa Krista, putem kojih mi vidimo njegovu volju za nas po pitanju molitve i kroz koja na on daje uvjerenje da će svaka naša molitva biti uslišena ako se molimo na ispravan način. To su izvanredne izjave, ako ih shvatimo ozbiljno.
Nažalost, praksa pokazuje da ih većina ljudi ne shvaća ozbiljno, a razlog zašto ih ne shvaća ozbiljno, jer su mnogo puta neuspješno molili i oni i oni oko njih, baš zbog toga što ne znaju kako moliti. Baš zbog toga. Pa ja ću vam, to je objava 1.188, ja ću samo dijelove pročitati koji se meni čini bitne. Dakle, ovo je sve kontekst onog što ćemo raditi Svetog pisma, samo Otac, jer to je njegov glas, dodatno objašnjava ono što ste već ovdje pročitali, ali možda niste na pravi način obratili pažnju na to. Pazi. Jer Otac je svoje djeci dao jednu stvar pred licem svake nevolje. Znači, kad se mi molimo, postoji više vrsta molitve, više vrsta postoji, od kojih jedna, recimo, nema veze s time da mi njega tražimo da nam namiri neku potrebu. Ali to su molitve koje ljudi obično ne mole. Ljudi obično mole molitvu kad su u potrebi. Prema tome, mi imamo uvjerenje ili osiguranje od strane njega kroz njegovu riječ da on nama hoće namiriti svaku potrebu ako molimo na ispravan način. I gledano iz te perspektive, ova rečenica ima jako smisla. Otac je svoj djeci dao jednu stvar pred licem svake nevolje, molitvu. To što nam je dopušteno srdačno molit je ogroman dokaz milosti njegove božanske ljubavi. Zamisli da ti imaš uvjerenje od svemogućeg Boga, koji je tvoj Otac, da će ti pomoći u svakoj situaciji riješiti tu situaciju. Nije li to milost da imaš takvog pomagača u sebe? Nadalje, on svima daje mogućnost primiti pomoć samo time što ćemo svoje iskrene misli usmjeriti na njega. Otac samilosno izlazi u susret svakome tko ga u svojoj nevolji zazove. Mi znamo, vjerojatno ste svi vi u toj kategoriji, da mi kad je nevolja velika ili kad nas pritisne, kad mi ne možemo, ovo zapamtite, to je definicija molitve, kad mi ne možemo našim snagama riješiti problem, onda zazivamo onog koji može ili za kojeg mislimo da može, i tu se uspostavlja kontakt zvan molitva. I obično se radi o nevolji, o problemu, o bolesti, o katastrofe, o propadanju, kad mi onda, jer sami ne možemo, dižemo pogled k njemu u očekivanju da će on to riješiti. I to je kritični trenutak. Mi trebamo znati kako moliti. E sad se čovjek pita, kako ću ja znati kako moliti? Pa on ti je objavio u svojoj riječi kako moliti. Ja kad vidim molitvu, ja vidim sredstvo za mijenjanje situacije meni u korist, ili ti ga način kako prisvojiti blagoslov. Ja vam moram reći svoje životne prakse, a ja sam već dugo na terenu, bolje vam je biti blagoslovljen nego ne. I ako se nude blagoslove, onda treba znati kako ih prisvojiti. Jer bilo bi s njegove strane nepravedno i bedasto da nam govori o tome kako nam je dao blagoslove, a da mi nemamo načina kako ih prisvojiti. To nema logike. Ista objava, preskače malo. Ono što vam je Bog dao blagoslovom molitve. Znači, ja ću vam ovo ponavljati svaki dan da bi razumjeli koja je to milost. To vam je ko da vam je dao karticu koju možete ubaciti u božansku banku, iza koje stoji toliko novaca da ih nikad ne možete izvući. I samo morate znati PIN. Ali vi ne znate PIN. Na ovom seminaru, znači, mi otkrivamo koji je PIN. Komentare. Nema problema. Nema problema. Čisto da ne bi upadali svi skupa, onda se naruši se sfera. Znači, vi svi morate, ako hoćete promijeniti vaš molitveni život i život uopće, zašto služi molitva, na bolje, kako bi trebao biti normalan kršćanski život, to jest da rastemo rastom Božim non stop po Kološanima 2.19, vi morate shvatiti kako moliti. Ne kukati za pomagat. Nigdje ne piše ovdje u Svetom pismu Novog Zavjeta, kad ste u problemu, kukajte i zapomažite. To nigdje, ja to nisam nigdje pročitao. Ili sam se ja možda fokusirao na drugu stvar, ali ja nisam pročitao nigdje kad imate neki problem i čini vam se da ga ne možete riješiti, e onda padnete u depresiju. To nigdje ne piše.
Dakle, ono što vam je Bog dao blagoslovom molitve, znači molitva je blagoslov, velika milost, da ti je On dao karticu, kad nemaš novaca za napuniti frižider, za kupiti nekome poklon, za popraviti auto, za platiti režije, da ti imaš obećanje ili jamstvo ili osiguranje kako hoćete od njega, da će vam on to platiti, i to je što ima svako Božje dijete. Samo trebate znati PIN, kako izvući. Jer sredstva postoje i kartica postoji, samo trebate znati kako izvući. I on ne bi nama rekao, evo ti, kad ne bi postojao način kako izvući. I ako vi niste među onima koji izvlače, greška je na vama, ne na njemu. Šteta je propustiti toliku milost. Dakle, ono što vam je Bog dao blagoslovom molitve je od toliko neprocjenjive vrijednosti za vas. Na posljedku, to je ono što uspostavlja vezu između nebeskog oca i njegove zemaljske djece. Samo zaslijepljeni odbijaju sredstvo tolike milosti. Znači, samo ljudi koji ne vide dobro zanemaruju ili mimo ilaze toliku milost. Mi ćemo sad se spustiti, dao sam vam ova što god obećanja iz Svetog pisma. Njih ima 10. Znači, ne jedan, ne dva, nego 10 puta nam je u Svetom pismu Novog Zavjeta Otac, bilo kroz Krista Isusa, bilo kroz apostole, dao jamstvo da će nam dati što god ga zatražimo. Što god je meni osobno najdraža hrvatska riječ. Nema bolje. Što god. To znači bilo što. I ako mi ozbiljno shvatimo što piše, onda ćemo shvatiti koliki je to blagoslov i kolika je to milost. I onda ćemo razumjeti izjavu da samo zaslijepljeni mogu to čitat i onda proći mimo toga i tražiti neko drugo sredstvo ili rješenje. Ovo je najbolje rješenje. Dao ga je svemogući Bog koji je naš Otac. Dakle, samo zaslijepljeni odbijaju sredstvo tolike milosti. Pazi, ali svako dijete Božje će ocu biti zahvalno na ovom milostivom dokazu njegove ljubavi i prihvatit će to što mu je ponuđeno. Ja za sebe, ja prihvaćam. Opet preskačemo pa ćemo zadnji odlomak čitati. Čitam iz knjižice Nauči nas molit koju ćete svi dobiti. U toj knjižici se nalaze božanske objave, kao što je i najavljeno u Svetom, moja je malo ispisana, ali vaša je nova. I onda vam Otac sam objašnjava kako se moliti, ne bi li vi onda primili ono zašto se molite, a što vam je On već obećao ili osigura, i tako da budete blagoslovljeni. Dakle, na molitvu uvijek gledajte kao na blagoslov. Most preko kojeg vam Gospod dozvoljava da mu priđete i koristite tu mogućnost koliko god često ste u mogućnosti, to jest kad god se pojavi potreba. S time, to ćete isto naučiti po putu, kad budemo govorili o duhovnim vrijednostima koje bi mi trebali tražiti ispred materijalnih ili prirodnih vrijednosti, vi ćete vidjeti da mi imamo uvijek što tražiti, s obzirom da trebamo uvijek rast što se duhovnog tiče. I prema tome mi možemo stalno tražiti i stalno rast. I sredstvo za to je molitva. Na kraju vaših dana spoznat ćete koliko je bogato blagoslovljen kroz nju, misli na molitvu, postao vaš život na zemlji. Znači, prije nego što se mi spustimo na ova predivna obećanja iz riječi Božje, koja je svemogući Bog, naš Otac, izgovorio za nas i zapisana su bila kroz Isusa prije svega, i onda imamo još dva koja su izgovorena kroz Ivana, apostola, mi trebamo shvatiti koja je to milost i koji je to blagoslov da nam svemogući, koji je naš Otac, pruža ruku i kaže: dijete moje, što god me tražiš, ja ću ti dati. Jer ako on nije lažac, nevaljalac, to jest nepravedan, onda to treba ozbiljno shvatiti. To su ozbiljne izjave. Te izjave su tu da nam promijene život na bolje. Te izjave su vrata
iz kroz koja mi prolazimo kad izlazimo iz tame na svjetlo, iz oskudice u obilje, iz bolesti u zdravlje, iz nemoći u snagu, razumijete? To znači molite i primit ćete. S time da hrvatski jezik ne daje dovoljno snažno ono što daje izvorni tekst. Pravilno bi bilo prevesti ovako: molite i hoćete primiti. Jer ovo ćete, ja vjerujem da većini ne znači što bi trebalo značiti. Ja sam siguran iz prakse da ne znači. Znači, trebalo bi biti molite i hoćete primiti. I ako ti razmišljaš o tome iznova i iznova, o čemu danas kad budemo najpraktičan dio razrađivali, jer razrađivat ćemo okvir i onda ćemo detalje razrađivati, znači praktično na kraju, a najprije okvir u koji to sve skupa smještamo, da sve skupa stoji čvrsto na nogama. Znači, ako mi razmišljamo o izjavi, najprije tko je izgovorio, a onda zašto je izgovorio, a onda kome je izgovorio, i mi kušamo tu riječ na pravi način, hoćete primiti. Nama će to promijeniti unutarnje ustrojstvo. To je iznimno bitna izjava, a pogotovo ako ih ima toliko puno kao što ih ima u Novom Savezu ili Novom Zavjetu. Još ću jedan dio jedne objave pročitati. Dalje pričamo o molitvi i tome na koji način mi moramo shvatiti uopće mogućnost da nam svemogući Bog, svemogući znači da mu ništa nije nemoguće. El Shaddai, to znači meni ništa nije nemoguće, ili što god sam rekao ja mogu izvršiti, to znači. I s tom svjesnošću mi prilazimo ovom tekstu koji bi trebao biti živ za nas. Jer ako nam nije živ, on ne može djelotvorno postati stvarnost u našem životu. On ne može kroz njega ostvariti ono što je obećao, jer mu mi zatvaramo vrata. Objava 6.6.2.2, pazi. Činjenica da mi se vi možete, govori Otac, da mi se vi možete moliti, da mi možete pristupat poput djece Otcu i također ga zaklinjat za pomoć, pazi, je dar milosti kojeg vi ljudi vrednujete ili cijenite i suviše premalo. Doista, vi ga čak često omalovažavate i zanemarujete. Nije li to tako ako pogledamo našu svakodnevnicu u kojoj se mi iz nužnosti, jer to je svrha našeg zemaljskog života, da bi u okolnostima koje on stavi ispred nas mi mogli spoznat što u nama još nije božansko i nadvladat, i to priznavajući našu nemogućnost i prizivajući njegovu svemogućnost. Amen. Prema tome, mi u toj situaciji, ja vas pozivam da promišljate ovome, ne sad ovdje toliko koliko doma, neobično, ja ne jer sam ja u tome skroz, ali ja vidim ljude, mi ne pristupamo njemu koji može svaku situaciju riješiti, da nam je uvjerenje, nego idemo nekim drugim sredstvima to riješiti i ne rješavamo. Nije li tako? To važi za sve. Znači, ja bih htio, ja ću ovo ponavljati, ja sam poznat po tome da sam shvatio Filipljane 3.1 i njihovu vrijednost. Pavle tamo kaže, znate što, kaže zajednici u Filipima. Meni vam ovo nije teško isto iznova pisati ili stalno isto govoriti, a za vas je korisno. Jako je bitno ponavljati bitne stvari. Znači, pred licem svake nevolje, da sažmem ovo što sam čitao, pred licem svake nevolje koja je tu da bi nam pokazala našu nemoć i time nas izliječila od naše oholosti, time što priznajemo tu nemoć njemu koji je svemoguć i tražimo pomoć, i onda mi primamo tu pomoć jer on daje milost poniznima, hvala ti Isuse. Mi imamo molitvu kao sredstvo putem koje trebamo riješiti tu situaciju. I ako mi to zanemarujemo, mi smo jako, jako zaslijepljeni. Ne vidimo dobro. Na krivom smo putu. Ovo predavanje ili ovaj seminar gleda točno u to. U sredstvo koje mijenja za nas nepovoljnu situaciju. Pa idemo mi sad vidjeti, ja sam to izvadio da bude meni lakše i vama lakše. Ja ću vam pročitati najprije
sve ove stihove koji uključuju molitvu što god, ima ih 10. I onda ću vam objasniti nešto jako važno što vjerojatno do sad niste nikad čuli. A to je zašto to ne radi u vašem životu i kako to promijeniti. Jer ispočetka, ovo je logika, ovo je razum. Ako mi je Otac koji je svemogući Bog dao obećanje da hoće uslišiti moju molitvu, onda On želi uslišiti moju molitvu. I ako moja molitva nije uslišena, onda sigurno nije problem u njemu, jer bi to njega radilo lašcem. A kako ćete naučiti kad budete čitali dioptriju, On nikad ne laže. Titu 1.2. Ta dioptrija koju ste dobili, doćemo na nju iza ovog, služi da bi vi sa novim pogledom gledali na sve što je svemogući Bog koji je naš Otac izgovorio nama da nas blagoslovi, i primijetit ćete da vi imate krivu dioptriju inače i zato nemate rezultate. Znate, u prirodnome, kad ne vidite zbog ove ili one dioptrije, bilo minus, bilo plus, vama se sve muti pred očima i ne vidite dobro. Nije li tako? Sasvim izvjesno. I ako vi sa prirodnim umom, koji nije obnovljen i koji je recimo u mraku zaveden, gledate na ono što piše, vi ste kao prirodni čovjek koji ima krivu dioptriju, vama je sve mutno. I ako mi sad to prenesemo u duhovno i zamislimo duhovni pogled kod ljudi koji ne misle kako treba, ne pristupaju kako treba Božje riječi, njima je sve mutno i oni ne vide kud ide. Ne vidu kud ide, kud idu, pardon. I ta dioptrija ima za svrhu promijeniti tu situaciju u odnosu na tako važne izjave koje se tiču molitve. Inače, ali ovdje molitve. Ja ću prvo pročitati obećanja, pa ću vam objasniti dioptriju, pa onda idemo razraditi ono bitno što nam je danas na programu. Mi ćemo se uvijek vraćati na istu stvar, objašnjavajući ili ti ga izlažući principe molitve koje nam je On objavio u svoju riječ. Ja volim reći zakonitosti jer to zvuči nepromjenjivo. Recimo, ko gravitacija. Dakle, ja sam to sastavio od kraja prema početku, gdje god se nalazi što god obećanje, i idemo od prve Ivanove, tamo se nalazi zadnje, pa idemo sve do Evanđelja po Mateju, gdje se nalazi, znači, prvo, a za nas zadnje u ovom izlaganju. Znači, najprije ćemo razumjeti da nam ovo govori svemogući Bog koji je naš Otac, da je to njegova riječ, ovo je riječ Novog Zavjeta, pod novim savezom, zapečaćenim Kristovom krvlju, i cijeli novi savez ima iza sebe Krista Isusa kao jamca da je to to, da je svaka riječ istina i On stoji iza svake riječi da ispuni, Hebrejima 7.22. I kad mi na taj način pristupamo i znamo tko nam govori i znamo zašto nam govori i razumijemo što nam govori, s čim ćemo se baviti ovdje, i ako mi popratimo upute koje nam je dao baš da nas može blagosloviti, mi možemo s pravom očekivati, ako On nije lažac, a nije, da On hoće uslišiti našu molitvu, što za nas znači promjena situacije na bolje ili rješavanje problema. A svi mi hoćemo ili riješiti problem, ili da nam situacija ide na bolje. Nije li tako? Sasvim izvijesto. Ajmo mi onda iz početka. Meni je ova prva najdraža, ali mi ćemo se, znači, polako spuštati, pa ćemo vidjeti kako Duh bude vodio. Znači, prva Ivanova poslanica, 5. poglavlje, stihovi 14 i 15. Mora vam biti jasno da ovo ne govori apostol Ivan, inače ne bi bilo zapisano u riječi Božjoj. To govori svemogući Bog koji je naš Otac po Kristu Isusu, po svom Svetom Duhu koji djeluje Ivanu, i zato se to zove riječ Božja. On samo piše što čuje. Dakle, ovo je pouzdanje koje mi imamo u njega, njega velikim slovom, da ako tražimo ili ištemo bilo što, to je što god. Pazi, po volji njegovoj, On nas uslišava. I ako znamo da nas uslišava,
U svemu što ga ištemo, to znači tražimo, kontekst je u skladu s njegovom voljom, znamo da već imamo ono što smo ga iskali. Nećemo se sad fokusirati na zakon primanja koji je putem vjere, nego samo vam želim pokazati da ovo govori svemogući Bog njegovoj djeci i da nam je dao u ovoj rečenici, ako ćemo ga shvatiti ozbiljno, a trebali bi, uvjerenje da ćemo primiti što god ga tražimo. Postoje uvjeti, ali ja želim skrenuti pažnju na što god. Ili ti ga bilo što. To obuhvaća sve, nije li tako? Hvala ti Isuse. Idemo na prvu Ivanovu treće poglavlje. Ljubljeni, 21. i 22. stih, nećemo čitati sve, nego prva dva stiha, kasnije ćemo se vratiti na uvjet. Ljubljeni, ako nas srce ne osuđuje, možemo zaufano, to je malo čudan izražaj, možemo s pouzdanjem k Bogu, da uzmemo opet istu razumljivu riječ. Ako nas srce ne osuđuje, možemo s pouzdanjem k Bogu. Pazi, i što god ištemo, to znači tražimo ili molimo, opet imate riječ što god, primamo od njega. Jer zapovjedi njegove čuvamo i činimo što je njemu drago. Mi se nećemo sad baviti s uvjetima, iako su uvjeti ono što nas zanima i što jest razlog zašto ljudi ne primaju uslišenje svojih molitvi, jer ne obrate pažnju na pripadne uvjete i pravila koja vam pripojio toj molitvi. Mi ćemo se ovdje baviti s time. Ja za sad želim pokazati da je ovo drugo obećanje u prvoj Ivanovoj poslanici, u kojoj nam je naš Otac, koji je svemogući Bog, dao uvjerenje ili jamstvo da će nam uslišiti molitvu za što god. Meni vam to zvuči izvanredno. Mene to podigne odmah, čim promislim na to. To su već dva što god. Neka vas ne buni izražaj bilo što ili što god, to vam dođe na isto, to vam je jasno. Bilo što i što god vam dođe na isto. Hrvatski obično ima malo smotano to napravljeno, piše što i to ljudi ne razumiju. Ako što tražite, ljudi ne razumiju. Pravilno bi bilo bilo što ili ti ga što god. Idemo još dolje, spuštamo se sad u Ivana 16. poglavlje, stihovi 23 i 24. Isus govori, to jest svemogući Bog opet govori kroz Isusa, jer Isus nije govorio svoje riječi kako je sam priznao, nego je Bog Otac govorio kroz njega. Amen. Ivan 12, 49 i 50, Ivan 14, 10 i 24. Prema tome, ko što je Ivan bio posuda, tako je Isus bio posuda. Pa onda opet isti govori, a on je naš Otac i svemogući Bog, i što on kaže jest istina, kako kaže drugi stavak u dioptriji, gdje kaže Isus, tvoja riječ je istina. Pa kaže, u onaj dan, Isus govori, me nećete mene više ništa pitat. To hoće reći kad ja odem na nebo, sjedinim se s Otcem i Duh Sveti siđe na vas i više ne budem vidljivo među vama. Amen. Pazi, onaj dan me nećete više ništa pitat, zaista, zaista kažem vam, pazi, što god, to vam je već treći što god, što god zaištete, to znači zamolite, od Otca dat će vam u moje ime. Hvala ti Isuse. 24. stih kaže, do sad niste ništa iskali u moje ime, ištite, to znači tražite i primit ćete da radost vaša bude potpuna. Ovo je isto bitna stavka kad se to odnosi na molitvu, jer hoće reći da kad tražimo i primimo, onda je naša radost potpuna. Idemo sad još malo niže, idemo na Ivana 15. Tu imate dva puta vam spominje, u 7. i 16. stihu. Pazi, ako ostanete u meni i riječi moje ostanu u vama, pazi, što god vi hoćete, što god, ištite i bit će vam, ili vama će to biti. U engleskom tekstu prijevoda King James 5 puta se spominje vi. Vi tražite što god vi hoćete i vama će to biti. Ili ti ga vi ćete to primiti.
Ako vi ostanete u mene i moje riječi ostanu u vama, vi tražite što god vi hoćete i vi ćete to primiti. Znači, tu se može vidjeti na osnovu tih pet spominjanja vi, da o nama ovisi da li ćemo primiti uslišenje. O nama. Pa onda kaže 16. stih, ne izabraste vi mene, nego ja izabrah vas i postavih vas da idete i rod donosite, i rod vaš da ostane, te vam otac dadne što god, opet što god, ga zaištete u moje ime. Zaištete je molitva, nije li tako? Znači, mi ovdje imamo već koliko, pet puta nam otac govori u svojoj riječi, koja je istina, da ako ga tražimo što god, bilo što, da će nam on to dat. Ali postoje izvjesni uvjete s kojima ćemo se mi baviti ovdje na seminaru sve dane, ne bile zadnjeg dana kad dođemo pred njega i tražimo što god, u vašem slučaju, znači vi ćete znati što god, da mi to i primimo. Vi ćete namjesto što god staviti vašu potrebu, a prije toga ćemo naučiti da li je ta potreba odobrena ili u skladu s njegovom voljom. Ako jest, onda nema razloga da ne primite, ako razumijete zakon vjere putem kojega primamo. To nam je namjera ovdje, da bi vi naučili molit, pa onda možete molit za što god, cijelom dužinom puta, dok Isus ne dođe ili vi ne odete k njemu. Ako shvatite ovo što će se ovdje naučavati. Idemo dalje. Ivan 14, pa onda 13 i 14, imate dva za redom puta što god. Najprije kaže, zaista, zaista kaže vam, tko vjeruje u mene, činit će ista djela, 12. stih, koja ja činim i veća, jer ja idem k ocu. I onda kaže, i što god. To vam je opet što god. Je li vi mislite, ako pratite što govori, koliko put je rekao da on doista misli da ćemo primiti što god? Inače, jednostavno govori neistinu i nevaljalac je, i njegova riječ nije vjerodostojna i možemo je baciti u smeće, jer bi to onda bila knjiga prevare, ne knjiga istine. I što god zaištete u moje ime, pazi što kaže, učinit ću da se proslavi otac u sinu. I onda ponavlja, što god me zaištete u moje ime, učinit ću. A grčki tekst dodaje, ako nemam, stvorit ću. Opet što god, dva puta. Ovdje samo kaže, ako me što. To ne daje dovoljno jasno. Misli se na bilo što, to vam je jasno. Engleski tekst kaže anything. Bilo koju stvar, bilo što. Idemo onda opet, još ispod, spuštamo se u Marka. Pa kaže Marko 11.24, Isus kaže, zaista, zaista kaže vam, za što god da se molite, ili sve što god u molitvi zaištete, kako hoćete, kako koji prevod, vjerujte da ste to već primili i primit ćete. Opet molitva. On nama kaže, kad se molite, možete tražiti što god, i ako znate kako moliti, vi ćete to primiti. Nisu li to izvanredno važne izjave? Ako se vratimo na nije li to milost i blagoslov? Sasvim izvjesno. Zamisli da je to istina. Ajmo se pravi da ovo istina. Jer većini ljudi nije, većini su ljudi ovo bajke, ali ajmo se pravi da ovo doista istina. Da je ovo doista ovako kako piše. Nije li to izjava od iznimne važnosti, ako iza nje stoji svemogući Bog? Meni se sviđa Psalam 138.2. On kaže, novi živi prevod, kaže, sva čast tvojeg imena stoji iza svakog tvojeg obećanja. Hrvatski prevod kaže, uzvisio si svoju riječ iznad svojeg obećanja. Uzvisio si svoje obećanje ili svoju riječ iznad svog imena. Ali meni se sviđa, sva čast tvog imena stoji iza svakog tvojeg obećanja.
Jer nije li to i u prirodnome tako? Kad mi nekome nešto kažemo ili obećamo, ne stoji li naš ugled ili naše ime iza toga? I ako mi to ne ispunimo, neće li se naš ugled narušiti? I naša riječ više neće imati vrijednost. Nije li to tako? Jer vi mislite da to ne važi ovdje? Važi sasvim izvjesno. Sasvim izvjesno važi. Znači, stoga vam kažem, Isus kaže, sve što god zamolite i zaištete, meni se sviđa za što god da se molite, vjerujte da ste to već primili i primit ćete. Ajmo sad na Mateja, Matej 21. poglavlje, 22. stih. Kaže Isus, i sve što zaištete, to znači što god, u molitve vjerujući primit ćete. To vam je 9 puta već on rekao. Ja iz tog zaključujem da on u principu misli ono što govori, jer ne bi toliko ponavljao. I onda imate Matej 18.19 gdje kaže ovako, Isus opet govori, ja vam kažem, ako dvoje od vas na zemlji, to je sporazumna molitva, ovdje nije uključena samo jedna osoba, nego je ovo sporazumna molitva, ako dvoje od vas na zemlji zaištu ili zamole što mu drago, a tamo kaže složno ili jednodušno je bitno, to je sporazumna, moraju se složiti, dat će im moj Otac koji je na nebesima. I onda 20. stih kaže, jer gdje su dvoje ili troje okupljeni u moje ime, tu sam ja među njima. Znači, mi ovdje imamo jasne riječi, ili ovo su sve obećanja, po kojima ako vjerujemo onome koji je izgovorio, možemo znati bez ikakve dvojbe da on nama želi uslišiti molitve. Inače, nešto nije u redu s nama. Razumijete? Ako mi ovdje ne vidimo obećanja kroz koja nam on daje jamstvo da nam hoće uslišiti molitvu, onda s nama nešto nije u redu. Mi nismo dobro ako smo kršćani. Mi nismo dobro. Razumijete? To bi bilo ko da idete preko ceste i crveno je i idu auti onako brzo i vi ne vidite crveno nego idete. To vam je otprilike da s vama nešto nije dobro, jel' tako? I onda imamo tekst koji nije što god, ali uključuje već spomenuto, a to vam je Matej 7.7, a on kaže, molite i primit ćete. I onda još 8. stih kaže, svaki koji moli prima, jel' tako piše? Je li vi iz toga možete zaključiti da on nama želi reći da mi molimo i da ćemo primiti? Sasvim izvjesno. Sasvim izvjesno. To vam je 11 puta da spominje. Tu se ne spominje što god, ko što se ne spominje ni u Ivanu 16.24, ali to implicira kontekst. Ali iz ovog možemo zaključiti, broj 1, da on želi da se molimo, broj 2, da nam on želi uslišiti molitvu, i broj 3, da je on uz to pripojio najbolju ili najvažniju hrvatsku riječ što se tiče molitve, a to je što god. No, da bi ovo radilo, ili da bi vi ozbiljno shvatili ovo što piše, vi ne možete razmišljati kako inače razmišljate, jer na taj način ne vidite dobro ovo što piše i na taj način ne možete djelovati u skladu s ovim što piše, bez čega ovo što piše ne može ostvariti učinak u vašem životu. I zato je bitno, sad imamo dioptriju, ja znam na pamet, pa vi koji slabije vidite, mi ćemo sutra napraviti veću dioptriju, da možete bolje u prirodnome vidjeti, da znate onda bolje staviti na vaše duhovne oči, da bolje vidite u duhovnom. Ali to je ono kako mi moramo gledati sve što piše u Svetom pismu, a ovdje ovo što piše s obzirom na molitvu. Pa kaže broj 1, Bog nikad ne laže. Znači, kad ja čitam ovu izjavu, ja trebam imati na pameti da ovo govori onaj koji nikad ne laže. Broj 1.
Broj dva, da je njegova riječ istina. Prvo je Titu 1.2, drugo je Ivan 17.17. To znači da ovo što piše jest istina, jer je to rekao onaj koji nikad ne laže. Vi preispitajte sebe, jel tako mislite, vidjet ćete da ne mislite tako uglavnom. Broj 3, Hebrejima 10.23 kaže da on vjeran ispuni svako svoje obećanje. Ovo su sve bila obećanja vezano za molitvu i uslišenje, nije li tako? A on kaže u Hebrejima 10.23 da je vjeran ispunit, to znači da neće podbacit svako svoje obećanje. Zamisli to. Zamisli to. Zamisli da ovo stvarno ovako kako, zamisli da je to tako, da je ovo doista istina, da je ovo doista ovako kako piše, i da on koji je ovo izgovorio hoće napraviti točno što je napisao. Pa ne bi li te to aktiviralo da popratiš upute koje su pripojene ovim obećanjima, jer u svako obećanje imate i upute. I zato to ljudima ne radi, jer ne znaju koje su upute, ne obraćaju pažnju, ne razumiju zakonitosti koje su objašnjene u svaku molitvu. Molitva ima zakonitosti koje ju pokreću, ko pravila. I ako se mi ne uskladimo sa božanskim pravilima koje je on dao uz molitvu, ne možemo očekivati da on prekrši ta pravila u našem životu da bi nas blagoslovio. To znači da bi sebi skočio usta i da njegova mudrost ne bi bila dovoljno savršena putem koje on postavlja zakone kroz koje on djeluje u našem životu. Nije li tako? Mi se moramo uskladiti s njime, ne on s nama. Je li tako? Mi se moramo uskladiti. Zakoni su tu bili prije nas. Dakle, Bog nikad ne laže, s time mi gledamo, to je prva dioptrija. Znači, ovako kad gledamo što piše u Svetom pismu, ne vidimo dobro, šamuti nam se. Nije dobro, ništa ne vidimo. I sad trebamo staviti pravu dioptriju. Kad stavimo pravu dioptriju lijevo oko, kaže da Bog nikad ne laže, da je njegova riječ istina i da on vjeran ispuni svako svoje obećanje. I onda idu brojevi 23.19, što su meni najdraži stihovi na temu istinitosti njegove riječi, a kaže da Bog nije kao čovjek da bi slagao, ni sin Adamov da bi se pokajao. Proširena verzija kaže zbog onog što je obećao. Zar on da kaže a ne izvrši, zar da obeća a ne ispuni? Nema šanse, nemoguće, nemoguće. Vi morate promišljati o tome. Ovo će vam potpuno promijeniti život, jer ćete naučiti najvažniju lekciju koju jedan kršćanin može naučiti. Ne nevjernik, on mora naučiti lekciju o križu da bi postao vjernik, ali kad ste vjernik morate naučiti najvažniju lekciju, a to je kako djelovati u skladu sa božanskom riječju, ne u skladu sa svojom pameću, ona nije neka. Da to odmah riješimo. Koliko god tvoje pameti ima, ona nije neka. I najbolje ti je potpuno zamijeniti tvoju pamet. I zato smo ono rekli na početku moliti, to su drugi Korinčani 10.4, gdje spominje da oružje našeg vojevanja nije tjelesno nego božanski moćno za rušenje utvrda, te su utvrde umovima ljudi. To su znači obmane, krive doktrine, sve ono što se protivi djelovanju riječi Božje. I onda kaže obaramo mudrovanje i svaku oholost koja se protivi spoznanju Boga. I peti stih kaže i svaku misao dovodimo do pokornosti Kristu. Amen. Znači sve što se u tebi protivi ovome je od protivnika, na hebrejskom sotona, i spriječava njega da u tvom životu ostvari željeni učinak ili da te blagoslovi. I odmah morate riješiti da ste si sami krivi, to je svi mi. I mi moramo sebe promijeniti. Jel ovo razumijete? Znači mi moramo na ovo gledati na pravi način, ne bili mogli djelovati u skladu s njegovom riječi, ne s našom pameti. Jer ako djelujemo u skladu s njegovom riječi, on nas po toj riječi može blagosloviti. On pošalje svoju riječ da ostvari učinak u našem životu. I njegova riječ je sjeme, Luka 8.11, koju mi moramo posaditi u dobru zemlju našeg srca, i onda ona donese rod. I ako bolje obratite pažnju na tri poredbe, na istu poredbu osijaču, tri evanđelja, Matej 13. poglavlje, Marko 4. i Luka 8. onda ćete vidjeti da se sijač spominje samo jednom, a sve ostalo da se spominje zemlja. Mi smo zemlja. I prema tome da li će sjeme dati rod ovisi o nama, a ne o sijaču. Jel ovo vi razumijete, gdje vi morate proraditi ako hoćete promijeniti situaciju u vašem životu, to jest da budete blagoslovljeni, jer on želi da mi budemo blagoslovljeni, nije li tako?
Ezekiel 12, 25 i 28. Jer ja što Gospod kažem, to jest, to će bit, sve će se ispuniti, amen. Znači što On kaže, to će bit. To je tako, nema promjene. To je tako. Mi s tim moramo gledati sve što piše. To te potpuno promijeni. Potpuno te promijeni. Znači On ne može slagat, njegova riječ je istina, vjeran, ispuni svako svoje obećanje. Nije kao ljudi da bi rekao, onda porekao, nego On što kaže, izvrši, što obeća, ispuni. I što ja, Gospod, rekoh, sve će se ispuniti, amen. I On je to potvrdio još za doba starog zavjeta, starog saveza, loših svećenika, znači loših obećanja. Prvim kraljevima 8.56, gdje se nijedno od onih lijepih obećanja koje je dao svom sluzi Mojsiju, nijedno se nije ne ispunilo, nego su se sva ispunila. A kamoli neće nama, pod novim savezom, boljim svećenikom, boljim obećanjima, Hebrejima 8.6, gdje je svako Božje obećanje prema nama da, a naš amen njemu na slavu, drugim Korinčanima 1.19 i 20. Amen. Vidi, kad ti staviš to, ti vidiš drugi svijet. Ti drugačije misliš i drugačije se ponašaš. I onda riječ radi. Onda radi. Onda. I onda imate drugu dioptriju, drugi dio. Ti moraš shvatiti da je ta riječ Božja sam Bog Otac koji govori tebe. Kome On govori tu riječ? Sigurno ne sebe. On je to objavio zbog nas. Riječ Božja je Bog Otac govori meni osobno sad. To se tiče mene. Ja moram ovo uzeti ko da se to tiče mene osobno sad. Ko da Isusa stoji ispred mene i kaže, ja ti kažem, za što god da se moliš, vjeruj da si to primio sad i onda ćeš primiti. Ja to moram tako shvatiti. Amen. I onda imate tri izjave, jednu naizmjenično, jedna se tiče Boga Otca, druga nas, pa kaže, Bog Otac i jest, ili ti ga Bog Otac ima, ili ti ga Bog Otac može, sve ono u što u svojoj riječi kaže za sebe da jest, da ima i da može. I sad još važnije što se tiče nas, ja jesam, ili ja imam, ili ja mogu, sve ono, ne nešto, što Bog Otac u svojoj riječi kaže da jesam, da imam i da mogu. Inače laže. Ako On kaže da ja njega mogu tražiti što god i da će On meni uslišiti molitvu, onda ja mogu, inače On laže. Jel ovo razumijete? To je primjena prvih sedam pravila, praktično, i s time mi moramo gledati što On govori. I onda se stvari mogu promijeniti. Razumijete? E sad sljedeća važna stvar, ja vjerujem da vam ovo nema tko objasniti, to jest ja ne znam nekoga da ovo zna objasniti ili da su ljudi ovo ranije čuli. Ovo je jako važno. Znači mi ovdje moramo otkloniti prepreke koje se nalaze u ljudima da mogu prisvojiti ono što nam je već osigurano na križu, znači svaki blagoslov i obećano kroz ovakva divna obećanja u riječi Božoj. Zašto ljudi ne primaju kad On nama želi dati? Inače bi bilo bedasto da On daje obećanja koja ne želi ispuniti. To nema logike. A opet većina ljudi jesu van tog blagoslova. Zato što, ovo je jako bitno, sad me dobro slušajte, zato što uz svaku molitvu, inače, ali molitvu, postoje objašnjenja zakonitosti koje vladaju nad tom molitvom. Stoga, da bi se bilo koje Božje obećanje ispunilo, mi moramo vidjeti koji su uvjeti pripojeni toj molitvi ili obećanju i koja su pravila te molitve. Razumijete? Recimo, zamislite da vam je netko dao na poklon novu televiziju. Znate da su sad one neke sve čudesne televizije, jel' tako? Uglavnom, nikad je niste vidjeli takvu i ne znate kako radi. I nema onih gumbića, znate, ranije su imale one gumbiće, onako kad pritisneš skoro eksplodira, tako je bilo u djetinjstvu. E sad je to drugačije, nema ničega na njoj. I sad bi vi htjeli gledat neki film, a znate da je film na televiziji, imate naravno obavijest u onom, već gdje ste kupili tjedni program.
I vi sad gledate u tu televiziju, ona je isključena i pored vas stoji daljinski upravljač, ali vi ne znate kako se koristi. Razumijete? I onda imate u sve to skupa onaj mali katalog ili malu imate brošuru, kako god hoćete to nazvat, sa uputama kako se koristi. E, vidite, tako vam isto i ovdje. On vam je već dao na poklon televiziju i već vam je dao daljinski, to je molitva, i vi trebate znat kako se koristi. I za taj televizor imate točno određeni daljinski i točno određeno pravilo kako se koristi. Jer ako vi idete taj televizor upalit sa daljinskim od klime, sigurno se neće upalit. Razumijete? Zamislite da vi stojite pred tim televizorom, evo ova ploča, i onda imate umjesto njegovog daljinskog klimu daljinski, onda vi stiskate i ljutite se što ne radi. Vidite, molitva ima pravila i nisu sve molitve iste, razumijete? I ako vi koristite krivi daljinski, ništa se neće dogoditi. I zato ljudi ne primaju. Znači, kad se obrati pažnja, svaki ovaj dio kojeg smo mi izdvojili ujedno ima uz obećanje i pravila ili ti ga zakonitosti objašnjene i uvjete koje mi moramo ispuniti da bi to radilo u našem životu. I ne samo to, ovo je isto bitno, jako bitno, to vidim da isto većina ljudi ne razumije. Vi ne možete izdvojiti jednu uputu na temu molitve i zanemari sve druge upute, jer to je izgovorio isti onaj koji vam je napravio tu televiziju i dao daljinski, razumijete? I ko što na daljinskom imate više stvari koje morate stisnuti da se nešto dogodi, tako i ovdje morate shvatiti više izjava i povezati ih u cjelinu da bi molitva bila učinkovita. Drugim riječima, ako mi to uzmemo ovako kao jedan tjedan ove izjave, pa imate svaki dan izgovorenu jednu izjavu, vi ne možete zanemariti izjavu od srijede i uzeti samo izjavu od ponedjeljka. Ili zanemariti izjavu od ponedjeljka i od srijede i samo uzeti izjavu od petka. Onda bi on ovo govorio uzalud ili isprazno i to ne bi imalo vrijednost. Jel ovo razumijete? Prema tome, ako mi hoćemo napraviti doktrinu o molitvi što god koja nam je dana kao obećanje od strane Oca, mi moramo točno kako piše u 2. Timoteju 2.15 sebe pokušati dokazati prokušanim pred Bogom kao radnik koji se nema čega stidjeti, koji proučava riječ Božju i koji ju razdjeljuje ili povezuje na pravi način. Tamo kaže koji reže, riječ je reže, razdjeljuje, ali mi moramo znači izvaditi dijelove riječi koje je on objavio na temu molitve, naravno na različitim mjestima, i to povezati u cjelinu. I ta cjelina daje nauk kojega mi moramo primijeniti da molitva bude učinkovita. Hoćemo sad mi ovo rezimirati. Ovo je jako bitno. Imamo problem u životu, a većina ga ima, ne bi trebali imati. Znači, mi imamo osigurano u Kristu Isusu život bez brige, bez patnje, bez bolesti, bez oskudice, u pobjede, u snazi i u svjetlo. Zato je Krist umro na križu. I to nije samo za jednog čovjeka, nego za sve. I svi koji su van toga su van reda. I sami su krivi za to. I svi oni, htjeli oni ili ne htjeli, to hoće reći, ponašali se kao da hoće ili neće, priznali ili ne priznali, žele promijeniti to svoje stanje. Bez obzira da li je poraz, da li je bolest, da li je financijska oskudica, da li je duševni problem, svi hoće to promijeniti, sasvim izvjesno. Ko kaže da neće, on laže. Jel ovo razumijete? I dana nam je kao pomoć ili rješenje te situacije molitva. I stoga je molitva velika milost i veliki blagoslov. Jer onaj koji nam je dao tu molitvu je svemogući Bog
Bog je ljubav, pa možemo sve moguća ljubav, koji je naš Otac, koji nas bezgranično ljubi, i On nam želi riješiti tu situaciju. I sad nam je On dao obećanja i kroz ta obećanja objasnio kako moliti da molitva bude uspješna. I dao nam je još dodatna uvjerenja vezano za to što je rekao, za to što misli napraviti u svezi nas samih, što jesmo i što možemo po njemu. I mi sa svim tim trebamo doći pred njega i ozbiljno ga shvatiti. I onda mi idemo, što nam je plan na seminaru, obraditi molitvu ili ti ga uvjete i pravila dana uz molitvu s kojima se mi moramo uskladiti da bi molitva bila učinkovita. Znači, zapamtite dvije riječi, uvjet i pravilo. Postoje uvjeti da molitva bude ispunjena i pravila kako molitva radi ili kako treba moliti. To bi vam bilo kao da uzmete ne samo tekst, nego i kontekst. Jer znate, rečenica koju smo mi iskoristili kao naslov za ovu seriju predavanja na temu molitve, znači molite i primit ćete, je izvađena iz konteksta i sama po sebi ne radi. Kontekst je puno širi i moja je namjera to vama prikazati. Jer o tome, ili ti ga o tome, hoćete li vi ispuniti uvjete koje On dao, ne ja, te molit u skladu sa zakonom molitve ili pravilima molitve koje On objavio, ovisi da li će vaša molitva biti učinkovita. I zato ljudske molitve nisu učinkovite. Razumijete? Ovo je jako bitno. Pa onda idemo, ja ću sad mi ćemo se uvijek vraćati na isto. Ja ću vama stalno ponavljati i onda ćemo pratiti praktične korake koje je nužno usvojiti da bi mi zadnjeg dana mogli uspješno izmoliti ono što nam treba ili potrebu ili ti ga blagoslov. Znači, ja ću izdvojiti jako bitan tekst iz Ivana 15.7 i njega ću uzeti kao tekst, a onda ćemo se vratiti u kontekst. Isus govori, to jest svemogući Bog Otac govori kroz njega. Jeste spremni? Ovako kaže, ako, znači ako je uvjet, nije li, ne možeš izvaditi tako. Jer On se ne šali, on kad govori, On je mudriji od tebe. On kad govori, objavljuje ti zakon putem kojega On djeluje u tvom životu. Ti se moraš uskladiti s njime. Ako, broj jedan, ostanete u meni. Vi morate točno znati što znači ostanete u meni. To je prvi ako. I ako, to ne piše taj, ali to implicira tekst, znači ako ostanete u meni, i ako moje riječi ostanu u vama. To su uvjeti. Jedno je uvjet, drugo je pravilo. Jer riječ objašnjava na koji način molite. Onda vi tražite što god vi hoćete, molitva, i vama će to biti. I sad ljudi obično izvade tako jedan tekst i onda se oni idu molit i onda kažu, ja sam molio, ali nisam ništa dobio. Ne radi. Ne, prijatelju moj, nisi ti uradio što On rekao da trebaš uraditi, a to sigurno radi. Ajmo mi sad pogledat cijeli kontekst u kojem je to rečeno, pa da vidite koliko ljudi u principu prati Kristove upute koje se kriju iza tako predivnog obećanja. Kontekst je Ivan 15.1-17. To radi cijelinu. I kad vi izlažete riječ Božju, ovo isto jedva da itko zna. Jedva, ja nisam nikad nikoga čuo da ovo zna. Nikad, uživa. Kad vi izlažete riječ Božju, vi morate najprije uočiti cjelinu. Unutar te cjeline imate glavnu ideju ili kičmenu kost. Ona vlada nad svime što je rečeno. I onda ovo što je rečeno, mi stavljamo u praksu, ali ne odvojeno od onog što vlada u toj situaciji ili u tom poglavlju, u toj cjeline.
To važi i za ovaj dio. Ovo je dio konteksta Ivana 15:1-17. Znači, ovdje pričamo o vjernicima. Pa kaže ovako: ja sam pravi čokot, čitamo Šarićev prevod, i otac je moj vinogradar, Isus govori. Svaku lozu na mene, znači govori o nama, svaku lozu na mene koja ne rađa, on odsječe, i svaku koja donosi rod, čisti da donosi više roda. Vi ste već čisti zbog riječi koju sam vam govorio. Pazi, sad ide ovo. Ostanite u mene i ja u vama. Ovo je sad uputa. On će 7 puta spomenuti istu uputu. Ostanite u mene i ja u vama i objasnit će točno što to znači. I onda će na to pripojiti izjavu vezano za molitvu. I onda će reći zašto je bitno da ostanemo u njemu i što hoće. I molitva gleda u tom pravcu. I ako ti ne gledaš u tom pravcu, van si uvjeta i pravila i neće ti se dogoditi. Logično, u svakoj drugoj sferi života, nije li tako? Je li tako ili nije tako? Ja uvijek to volim, jer je jako jednostavno, smjestiti u začinjanje djeteta prilikom sjedinjenja muškarca i žene. Tu imate pravila i uvjete. Je li tako? Pravilo bi bilo da se muškarac i žena sjedine. Ali to nije jedino da bi dijete bilo začeto. Moraju biti plodni dani, nije li tako? I ti ne možeš promijeniti to pravilo. Je li tako ili nije tako? Ista stvar je ovdje. Ti možeš filozofirati nešto kako se tebi čini, ili imaš neku svoju teoriju, ali je zakon postavljen puno prije nego si ti počeo filozofirati. Idemo dalje. Znači, prvi put kaže Isus, 4. stih: ostanite u meni i ja u vama. Kao što loza ne može roditi roda sama od sebe ako ne ostane na čokotu. To smo mi, znači znate kako izgleda vinova loza, i onda su one grane iz kojih je onda plod. Isus je vinova loza, mi smo grane i on očekuje plod. Vi se morate s tim ustaviti. On očekuje rod. I ako će ona mala grančica dati rod, što je grozd, mora ostati spojena na njega. Koliko li je ljudi spojeno na njega, sad ćemo vidjeti. A on kaže u 5. stihu: bez mene ne možete učiniti ništa. A govori o rodu ili molitvenom rodu, 8. stih, kako se proslavlja moj otac, da donosite mnogo roda. I sad ljudi ne donose nikakvog roda. I onda kažu: ja nisam pozvan, to nije za mene. Ne, prijatelj, on govori ovdje da svaka grančica mora donijeti rod. Inače se reže i u oganj baca. Prema tome, to je za sve. Nema besplodnih grančica na vinovoj loze Kristu, niti ima neupotrebljivih ili nekorisnih udova u Kristovom tijelu. Nije li tako? Dakle, pričamo o tome da se kontekst ne bi smio odvojiti od teksta. Ovdje, molitve. Ako će molitva biti uspješna. On ovdje govori o donošenju roda. I da se taj rod, koji je molitveni rod, ne može, jer to je 16. stih ponavlja, ne može donijeti ako smo odvojeni od njega. I sad točno objašnjava što znači biti odvojen, a što znači biti spojen. I ako tebe to ne zanima, onda nećeš primiti uslišenje, ali trebalo bi te zanimati. Trebalo bi te zanimati. Dakle, ja sam, znači, ostanite u meni, ja u vama. Kao što loza ne može roditi roda sama od sebe ako ne ostane na čokotu, tako i vi ako ne ostanete u meni. Ja sam čokot, vi loze. Tko ostaje u meni, ja u njemu, on rodi mnogi rod. Ja iz ovog zaključujem da on želi da mi rodimo mnogi rod, a sad ćete vidjeti da je to molitveni rod. To znači da molimo i da primimo. I to što primimo je rod koji proslavlja oca. I ako naš rod ne proslavlja oca, onda mi to ne radimo u zajedništvu s njime, i onda ne ostajemo u njemu, i onda molitva ne radi za nas. Jer bi onda donosili rod nekome drugome, ona želi poštediti toga, jer bi nam taj rod bio na štetu. Jel ovo vi razumijete? Ha, to ne radi za mene. Ne, prijatelju, nisi uradio što ti rekao.
E vidite, to je riječ Božja. Jer vi mislite da ona je izgovorena samo da se ispuni prostor između stranica? Ne, nije. I onda ljudi ne radi molitva. Ili ti ga to mi je križ. Ne, nije križ. Ne, nije križ. Broj 1, to je kršenje reda zbog čega patiš. I broj 2, ne znaš se riješiti te situacije zato što si van reda. Nećeš se vratiti u red i ne znaš kako se s molitvom izvaditi iz te situacije. Pazi dalje. Tko ostaje u mene i ja u njemu, on rodi mnogi rod, jer bez mene ne možete ništa učiniti. Tko u mene ne ostane, izbacit će se napolje kao loza i osušit će se. Pokupit će i bacit u oganj i gorjeće. Sad govori o ljudima koji su odvojeni od Krista, koji žive u neljubavi, oni izgaraju, to znači gorjet, od mržnje, osvete, zavisti i svih ostalih zala. To znači goret u riječi Bože. Pazi. E sad ide stih. Znači ovo nije izvađeno iz ovog konteksta. Znači ono što ja vama želim ovdje reći danas u ovom drugom dijelu jest da vi morate naučiti, ako hoćete naravno da vam molitva prolazi, da je ono što je Isus izjavio u kontekstu. I da ako ćete popratiti upute, morate vidjeti cijeli kontekst i uskladiti se s njime. Time se proslavlja, znači onda ide, ako ostanete u mene i moje riječi ostanu u vama, što god hoćete, tražite i bit će vama. Ako imate mobitel, ga isključite. Dobro. Time se, znači sad smo došli do obećanja. Time se proslavlja moj otac da rodite puno roda i da budete moji učenici. E sad, sad on objašnjava što znači ostati u njemu, jer to mnogi ne razumiju. Što znači ostati u njemu? Jer ovdje kaže, ako ostanete u mene, on ti točno objašnjava. Kao što je otac ljubio mene, tako sam i ja ljubio vas, ostanite u mojoj ljubavi. Znači, ostati u njemu, znači ostati u njegovoj ljubavi. Ako zapovjedi moje budete držali, ostaćete u mojoj ljubavi. Kao što sam i ja držao zapovjedi svoga oca i ostajem u njegovoj ljubavi. Znači, uvjet da nam molitva radi, ne pravilo, uvjet je da ostanemo u njemu, to znači u njegovoj ljubavi, a to znači da vršimo zapovjede. Pazi sad dalje. Ovo sam vam govorio da radost moja bude u vama i da vaša radost bude savršena ili potpuna, kako koji prijevod. Pazi, e sad ni tu ne staje, sad ti još govori koja je zapovjed. Ovo je moja zapovjed, on ponavlja što je već rečeno u Ivanu 13.34 kad kaže novu vam zapovjed dajem, ljubite jedne druge. Kao što sam ja vas ljubio, tako ljubite jedne druge. I onda sad on ponavlja točno koja je zapovjed, putem koje mi ostajemo u njemu. A to je, ovo je moja zapovjed, ljubite, ovdje piše se, među sobom ili jedne druge, kao što sam ja vas ljubio. Vidite, to bi trebalo djecu učiti od kad otvore oči, a sigurno od kad krenu u školu. I nažalost, većina kršćana ovo ne zna, nije i briga, i zato im je tako u životu teško, jer su van reda. Ti bi samo trebao misliti u toku dana kad izađeš, ako si Kristov sljedbenik ili kršćanin, ako se hoćeš nazivati tim presvetim imenom, da li ja ljubim druge ljude kao što je Krist mene ljubio, jer to je zapovjed koju mi je Krist dao, ozbiljna zapovjed. I to je uvjet da ostaneš u toj ljubavi ili da nastojiš biti u toj ljubavi, jer naravno mi nismo savršeni u izvedbi, ali se volja traži. I ako ti to ne želiš, nije te briga, onda si van uvjeta. I sve što ti se događa je zbog kršenja reda ljubave, da ti pokaže da si van reda. I ako se ti ne želiš vratiti u red, možeš ti moliti koliko hoćeš, molitva neće proći. Jer on kaže u Ivanu 9.31, mi znamo da Bog ne uslišava griješnike nego one koji ga poštuju i vrše njegovu volju. A svaki iskorak van reda ljubavi je grijeh. Ili ko što kaže David u Psalmu 66.18, ako bi nepravdu nosio srce Gospod me ne, u srcu Gospod me ne bi uslišio. Ili ko što kaže u Izaji 59.1.2, ne, nije njegovo uho otvrdlo da vas ne čuje. Ne, nije. Niti je njegova ruka prekratka, nego su vaši grijesi napravili jaz između vas i Boga vašeg.
Ako nam molitva ne prolazi, a mi imamo obećanje da će nas uslišiti, mi smo van reda. Mi se moramo početi mijenjati. Vi ćete znači dobiti ovdje knjižicu ozdravljenje za svo naše tijelo, za one koji hoće primiti zdravlje, da vidite, jer kaže moje riječi ako ostanu vama, vi morate doći k njemu sa stihom iz njegove riječi putem kojeg vam je on dao obavijest ili vas je obavijestio što vam pripada, i onda s tim stihom vi dolazite i kažete evo ga, na osnovu ove riječi ja primam. Dobit ćete ozdravljenje za svo naše tijelo, knjižicu besplatno sa svim stihovima iz starog i novog zavjeta na temu zdravlja, ozdravljenja, dugog života i snage, i onda se tamo spominje izvjesna Lillian B. Yeomans i njezini uspjesi u službi iscjeljivanja, i ona je rekla, kad se ja, ona je imala ogromnu službu i veliki uspjeh, kaže, kad se ja pomolim i molitva mi ne prođe, ja se počnem mijenjati. I to vam je samo mudro. On se nema što početi mijenjati, on se ne mijenja. Malahija 3.6 kaže, ja se ne mijenjam. Jel tako kaže? Sasvim izvjesno. I Jakovljeva 1.17 kaže da u njemu nema ni sjene, znači u njemu nema ni promjene, ni sjene od njene. Nema nikakvih promjena, znate, one mjesečeve mijene. Znači, u njemu nema ni sjene od mijene. Prema tome, ako ne radi, mi se moramo početi mijenjati. A broj jedan je vratiti se u red i popratiti uput. Dobro. Znači, ovo je moja zapovjed, ljubite se među sobom kao što sam ja vas ljubio. Od ove ljubavi nitko veće nema, da tko svoj život položi za svoje prijatelje. Vi ste moji prijatelji ako činite što vam zapovjedam. Više vas ne nazivam slugama, jer sluga ne zna što radi njegov gospodar. Nego sam vas nazvao prijateljima, jer sam vam objavio sve što sam čuo svog oca. Pazi sad ovo, opet ponavlja. Ne izabraste vi mene, ovo smo malo prije čitali, to je 16. stih, nego ja izabrah vas i poslah vas, zašto Isuse, da idete i rod donosite. I da vaš rod ostane. Da što god zamolite od oca u moje ime, primite. I onda ponavlja, ovo vam zapovjedan, ljubite se među sobom ili ljubite jedni druge. Ajmo sad mi vidjeti što je on u stvari rekao. Znači, ja sam dobio po duhu uputu za ovaj seminar u svezi toga što bi trebao naglasiti vama koji slušate i onima koji gledaju. Da ne bude samo pravilo molitve, ja ću vam izložiti pravila, tehniku ću vam ja izložiti kako primiti. Ja sam dobio uputu da vam pokažem prije svega uvjete za primanje. Ne pravila toliko, pravila ćete čuti, ali uvjete. Ili ti ga, koliko li je važno da mi živimo u ljubavi ili u zajedništvu s njime koji je ljubav, i kroz to zajedništvo jedni s drugima u ljubavi, ako će naše molitve biti uslišene. I zato ljudi ne primaju. On hoće da mi donosimo kroz molitvu rod, to znači plod, to znači učinak koji proslavlja našeg oca. Jel tako piše u Ivanu 15.8? Sasvim izvjesno. A nije li naš otac možda ljubav? Sasvim izvjesno. 1. Ivanova 4.8 i 16. Znači, on želi da mi budemo jedno s njime, o tome znači, jako je važno da razumijete da vi ne možete izvaditi neki drugi dio gdje se govori molitva, o molitve, i odvojiti ga od ovog. Ovo je temeljno. Ne možete vi izdvojiti dio, jednu rečenicu o molitvi, i zanemare sve što je drugo Isus rekao o molitvi i cijeli kontekst njegovog učenja o molitvi. To ne ide tako. Vi najprije morate shvatiti veliku sliku, pa pojedinačni dio i onda specifičnu primjenu. Znači, on želi da mi ostanemo u njemu i on u nama, to je zajedništvo, i objašnjava nam da se to zajedništvo odvija kroz ljubav, i to ljubav koja je on, ne neka druga ljubav. 1. Ivanova 4.16 kaže, Bog je ljubav, tko živi u ljubavi, živi u Bogu i Bog u njemu. Samo u ljubavi koja je Bog, Bog može, koji je ljubav, živjeti u nama i mi u njemu kroz tu ljubav.
I u tom zajedništvu mi trebamo donijeti ljubavni rod koji je, ako uzmemo cijeli kontekst Svetog pisma, namijenjen za dobrobit drugih ili za našu vlastitu dobrobit. Koja je naša dobrobit? To je broj jedan, da mi uzrastemo u spasenju ili ti ga posvećenju, da se mijenjamo, da težimo k savršenstvu i ostvarimo naš cilj na zemlji, i onda isto to u životima drugih da postignemo s njegovom snagom kroz molitvu. To je kontekst Kristovog nauka na što se nadovezuje molitva. Ima izvanredan tekst. Ja ću vam to spojiti. Ja sam dobio uputu da vam ovo dam, zato ću vam to dati, svidjelo se to vama ili ne. Dobit ćemo mi tehnički dio, ne brinete, izvedba tehnička će vam biti jasna, ali ja sam dobio uputu da vam ovo dam, da vi razumijete kontekst Kristovog nauka inače na što se molitva nadovezuje. Molitva je dio Kristovog nauka, ne izolirana od Kristovog nauka. Je li tako ili nije tako? Pazite izjavu iz Mateja 6.33. On kaže, tražite, to je isto molitva, prije svega Kraljevstvo Božje i njegovu pravednost, i sve drugo će vam se nadodat, a engleski tekst kaže sve druge stvari. Koliko ljudi su stavili pravu stvar na pravo mjesto i traže prije svega Kraljevstvo Božje ili ti ga vladavinu očeve ljubavi u njihovim dušama, a stavili stvar ili ovaj svijet na drugo mjesto? Jako malo. I zato ne primaju. Znači, mi trebamo najprije tražiti ili stremiti k tome da naša duša bude kakva treba biti da bi mogli prebivati u Kraljevstvu Božjemu. To vam je kontekst toga. A Otac obećaje da će nam on sve druge materijalne i fizičke stvari dati, da nisu toliko bitne. Da molimo za pravu stvar, da stavimo pravu stvar na prvo mjesto. To je kontekst. I o toj ljubavi, jer to je prva zapovijed. Prva zapovijed je da mi ljubimo njega iznad svega, svime, uvijek. A ljudi su stavili svijet iznad njega, sebe iznad njega, tijelo iznad njega, i onda mole da im on to namiri, usliši i promijeni. A to nisu očevi ili Kristovi motivi, nego motivi protivnika. I zato ljudi ne primaju, jer bi im to još više naštetilo nego što im šteti. Pazite izjavu iz Jakovljeve 4. poglavlje, stihovi 2-4, da se nadovežemo na Mateja 6.33. On kaže, nemate jer ne molite. I dalje pričamo o molitvi. Nemate jer ne molite. Molite, a ne primate, jer za zlo molite. Zašto? Koje je to zlo oče? Koje je to zlo za koje ljudi mole i ti im ne daš, pa oni misle da ih ne voliš? Koje je to zlo? Da na svojim nasladama potrošite. To su svjetovne stvari u žici. To vam je smrtonosno za dušu. Razumijete? I pazi sad ovu izjavu iz 4. stiha. Preljubnice, zar ne znate da je ljubav prema svijetu mržnja prema Bogu? Pazi tu izjavu. Zar ne znate da je ljubav prema svijetu mržnja, ovdje kaže neprijateljstvo prema Bogu? Zar ne znate? Trebali bi znati. Tko dakle hoće biti prijatelj svijetu ili sotoni koji je gospodar ovog svijeta, drugim Korinčanima 4.4, postaje neprijatelj Božji. Nikad čuli za ovo, tako? A ipak to je u Svetom pismu. Je li vidite zašto se ljudske molitve ne uslišavaju? Jer mole da potroše na svojim nasladama, požudama. I on im ne da, jer mi im to bilo još više smrtonosno za dušu. Mi se moramo uskladiti sa njegovom ljubavi i onda u zajedništvu s njime kroz ljubav moliti za ljubavni rod, za naš život i za živote drugih. I onda će svaka molitva proći, jer je to njegova volja.
Ako smo mi mudri, nećemo moliti nešto na našu štetu. A na našu štetu je sve što je van njegove volje, nije li? Nijedan otac neće dati svom djetetu nešto što mu je na štetu, nije li tako? Stoga mi ne bi trebali ni moliti ništa što nije njegova volja. Ili ti ga trebali bi moliti samo u skladu s njegovom voljom. Znači, ja ću sad se prebaciti na skoro sličan tekst iz prve Ivanove, to vam je isti čovjek, Evanđelje po Ivanu i prva Ivanova, tu dodatno razrađuje. I to smo tamo spominjali, tu je obećanje što god. Znači, imamo obećanje, ali sad gledamo kontekst, ne bi li shvatili uvjete, a onda ćemo se kad stavimo uvjete na pravo mjesto, baviti sa pravilima molitve putem koje primam. Razumijete razliku? Jedno je da mi ispunimo uvjete, a drugo je da znamo molit kako možemo primiti. Shvatit ćete po putu ako niste još. Znači imamo drugu što god ovdje u prvoj Ivanovoj, gdje onda piše ovako, 22. stih, ja ću vam prvo pročitati 20, nadovezuje se na ovo, a to su Kristova obećanja, uvjeti i ispunjenje. Znači svako obećanje će se ispuniti. Imate objavu 3744, knjižica broj 63, Vjera oživljena kroz ljubav. Ja vam je neću čitati cijelo jer nećemo imati toliko vremena, ali ću vam samo dijelove pročitati. Znači Kristova obećanja, uvjeti i ispunjenje. Kaže ovako: vi možete bezrezervno vjerovati njegove riječi, ona će se ostvariti, ovo otac govori, čim ispunite uvjete koje on povezao sa svim njegovim obećanjima. To vam je ono ako. I kad obratite pažnju na ovo, kad shvatite što vam govori i ja i on, onda ćete, dok budete čitali, vidjeti da postoje uvjet. I onda vam zdrava logika mora reći koju svemu drugom je u životu, pa moram popratiti uvjet. Vrlo jednostavno. Kao prilikom začeća djeteta, nije li tako? Jer bez toga ti ćeš jednostavno promašiti što on govori. I onda se čudi što ne radi njegova riječ. Ona uvijek radi. On ne može podbaciti. Ali mi ne uradimo što je on rekao da uradimo, da bi radila. Znači, vi možete bezrezervno vjerovati njegove riječi, ona će se ostvariti čim ispunite uvjete koje je on povezao sa svim njegovim obećanjima. A njegova obećanja zavise od činjenice da vi pokušate udovoljiti volji onoga koji vam je dao vaš život. Znači, mi moramo najprije znati koja je njegova volja, pa se uskladi s njegovom voljom i onda moliti u skladu s njegovom voljom, po pravilima koje je dao za molitvu, jer nisu sve molitve iste. Ovdje je zakon vjere za vjeru koja prisvaja blagoslov sad. Razumijete ovo? Primjerice, ako homoseksualac koji je dobio sidu, primjerice, moli za ozdravljenje i moli molitvu vjere i zna da mu pripada zdravlje, jer kaže da je Krist uzeo sve njegove bolesti, boli, da je njegovim ranama iscijeljen, jel tako? I moli molitvu vjere po pravilima iz Marka 11.24, sve za što god se molite, vjerujte da ste to već primili, primit ćete, a nije se pokajao zbog tog ispadanja iz božanskog reda, nego želi zadržati život u grijehu, jer pismo kaže da je to grijeh, on ne ispunjava uvjete, premda moli ispravno, razumijete? Kužite razliku, uvjet, pravilo molite. I tako i mi. Ja sam uzeo za primjer homoseksualce, može biti neki kradljivac, može biti bilo što što pismo kaže da neće ući u kraljevstvo Božje, što znamo da je grijeh, jel tako? Prema tome, ako ja živim van njegove volje, a van sa njegove volje ako ne vrši njegovu zapovjed, a njegova zapovjed broj 1 da stavi njega na prvo mjesto, a meni je svijet na prvo mjesto, ispadam iz reda, i ja što molim je za moju štetu, a ne korist, i neću dobiti. I to je milost što ne dobijem. Vidite, ja sam dobio uputu da vam to ovako objasnim. Ja ću to stalno objašnjati jer ja vidim da ovo ljudi ne razumiju. Postoje uvjeti i postoje pravila. Ako ostanete u meni, znači u njegovoj ljubavi, u njegovoj volje, i onda moje riječi ostanu u vama, ili ti ga pratite upute kako molite, e onda ćete primiti. Ali ja ne želim ništa drugo primiti nego ono što je njegova volja. Nije li tako? Jer njegova volja je dobra, moja volja ukriva ako je mimo njegove volje. Ajmo mi sad vidjeti uvjete uz drugo što god obećanje. Pazi dalje, pazi što kaže. Kaže ovako: on, cijeli kontekst je o ljubavi, cijelo treće poglavlje, četvrto poglavlje, sve je o ljubavi.
i prva Ivanova je pogotovo ljubavi. Ali pazi, on najprije govori o tome da smo djeca Božja, pa onda govori o tome da koji su djeca Božja ne griješe svoje voljno, pa onda govori razliku između Božje djece koja vrše njegovu volju i đavolje djece koja vrše volju đavla ili ti ga žive van ljubavi, i onda govori o Isusovoj žrtvi i pokazuje da tu ljubav moramo živjeti, pa se vraćamo na onaj kontekst nove zapovjede da ljubimo jedni druge kao što je on nas ljubio, i onda kaže ovako, pazi. Idemo od 16. stiha pa do 24. Uzješimo, to nije cijeli kontekst, ali ćete shvatiti kontekst. Pod ovom upozna smo ljubav, što on za nas položi svoj život. Najprije govori o tome kakva je ljubav, ta koja je uvjet da mi sjedinjeni s njime kroz ljubav možemo dobiti molitveni rod koji blagoslivlja nas i druge. Po tom upozna smo ljubav, što on za nas položi svoj život. Tako moramo i mi položiti svoj život za braću. To znači ljubiti jedni druge kao što je on nas ljubio. Znači njegova volja da budemo savršeni kao što je on savršen. To je velika slika. A to se postiže da živimo ljubav koju on pokazao u Kristu, to je istinska ljubav. I ako živimo tu ljubav, moramo je živjeti među drugima. I onda molitva služi da donosimo rod među drugima i rod za nas. A to je unutar konteksta da budemo savršeni kao što je on savršen. I da bi bili savršeni kao što je on savršen, moramo to staviti na prvo mjesto i težiti k tome prije svega. I to je kontekst Mateja 6.33, da tražimo kraljevstvo Božje iznad svega, kraljevstvo ljubavi u našim srcima, i da će nam se sve svjetovne stvari nadodati. I sad su ljudi potpuno van tog reda, teže naravno za svjetovnim i materijalnim i tjelesnim, i ovo kad se sjete. I onda se čude zašto im se molitve ne uslišaju, zašto im ne ide. Ne idem jer idu u krivom pravcu, pa bi im bilo još gore da im ide kako ne misle. On ih usporava da još više ne propadnu širokom stazom koja vodi u propast po Mateju 7.13.14. Jel ovo vi razumijete? Ovo je izuzetno bitno, ovo nema tko objasniti. Svi pričaju neke bajke i pričice i ne znam što. Poprati upute. Ovo je konkretna stvar za život. Mi smo ovdje da bi postigli vječni život. Njegova zapovjed je vječni život. Ivan 12.50. Pazi dalje. Znači, tko ima, i sad točno govori što je, tko ima svjetovno blago, kako se živi Kristova ljubav među bližnjima, tko ima svjetovno blago i vidi svojega brata u potrebi, pa zatvori svoje srce pred njim, kako Božja ljubav ostaje u njemu. Dječice, ne ljubimo riječju ni jezikom, nego djelom istinom. Potom znamo da smo od istine i možemo umiriti svoje srce pred njim. Pazi, sad idemo k njemu. Znači sad mi dolazimo k njemu od kojega tražimo uslišenje, k njemu koji sjedi na prijestolju slave, i mi moramo doći ili s pouzdanjem ili u trešnje. Kad ćemo mi doći s pouzdanjem? Ako nas srce ne osuđuje. Kad nas srce ne osuđuje? Pa ako nismo u grijehu i dolazimo u skladu s njegovom voljom. Nije li to tako? Pazi što kaže. Potom znamo da smo od istine i možemo umiriti svoje srce pred njim. Pazi, ako nas kori naše srce, Bog je veći od našeg srca. On zna sve. Pazi, pazi sad. 21. i 22. stih. Ljubljeni, piše vjernicima. Ovo su vjernici. Ako nas srce ne kori, možemo s pouzdanjem k Bogu. I što god molimo, primamo od njega. Zašto? Jer njegove zapovjede držimo i činimo što je njemu ugodno. Evo, sad je ispred toga govorio. To ti je uvjet. To ti je uvjet da ti molitva bude uslišena. Da li ja vršim njegove zapovjede i činim što je njemu ugodno? Pa većina ne. Niti ih je briga. Pazi sad dalje. On te ne ostavlja u mraku. Meni kaže, ja ne razumijem. Ja ne znam što ovdje ne razumiješ. Poslanice su pisane jednostavnim jezikom za izgradnju primitivne crkve. To znači za ljude koji još nemaju puno duhovnog prosvjetljenja, još su puni zloća i nečistoća, tijelo vlada nad njima, imaju malo ljubave. I zato su pisane na jednostavan način, bez skrivenog značenja, ko drugi dio Biblije, većina Biblije. Razumijete? I nemaš ovdje što ne razumjeti, imaš samo neću. Koji dio ovdje ne razumiješ? Ako par put pročitaš, sve ćeš razumjeti. Pazi dalje.
A ovo je njegova zapovjed, da vjerujemo u ime njegovog Sina Isusa Krista. Broj 1, mi ćemo se jedan dan baviti sa Isusom Kristom i njegovim imenom i što to znači. Jer kršćanska molitva Novog Saveza je samo jedna. Svemogućem Bogu koji je Otac u Kristu, u kojem je On u svoj punini među nama tjelesno Emanuel, i na osnovu onoga što je napravio za nas na križu. Kršćani nema pravo ni jedno drugo ime koristiti. Nema. Kološanima 3.17 kaže: sve što činite riječju i djelom, činite u ime Isusa Krista, zahvaljujući Bogu i Otcu po njemu. Amen. To znači i molitva. Prema tome, pravila molitve, kao što ćete vidjeti tamo, uvijek su kontekst Otcu u ime Isusa, jel' tako? Nema drugog. I opet, ako ti moliš na neki drugi način, a meni je žao, prijatelju, ali van si reda. I sam si kriv ako ti molitva ne prolazi. Jel' ovo vi razumijete? Vrlo jednostavno. Prati upute. Znači, evo ti zapovjedi. Uslišenje što god molitve ovisi o tome da li, ako ćemo vjerovati njegove riječi, a to nam je pametno, ako vršimo njegove zapovjede i činimo što je njemu drago. Jel' tako piše? Sasvim izvjesno, 21. stih. I onda 22. stih i pardon, 22. stih, što god molimo, primamo od njega, jer smo ispunili uvjete. E sad, koje su to zapovjede? Pazi, a ovo je njegova zapovjed, da vjerujemo u ime njegova Sina Isusa Krista i da ljubimo jedne druge kao što nam je dao zapovjed. Jer sad se ljudi misle, što to znači ljubiti jedne druge? Pa rekao ti je, kao što sam ja vas ljubio. Ne treba ti viša škola za to shvatiti. Ima samo neću. Neću je oholos koju smo prije spominjali, mudrovanje, volja koja je dalje u vlasti Sotone, i ta volja traži stvari koje su sotonske i on ti ih ne da jer bi te to uništilo još više nego si uništen. I to ti nije križ, nego ti je to kršenje reda zbog zloće i opakoste zašto si si sam kriv. Razumijete? To je kontekst Kristovog nauka. Nikakve bajke, priče i pričice i basne. Ovo vam je kontekst cijelo Kristovog nauka. Koji dio vi, kažem vama, naravno znate da ja mislim na sve i da mislim i na sebe i da moram to tako reći, ja vas ne napadam, nego kontekst, i ne morate mi odgovarati kao što neki počnu odgovarati. Znači, koji dio vi te rečenice ne razumijete? Ljubite jedne druge kao što sam ja vas ljubio. Koji dio ne razumijete? Sve je vrlo razumljivo. Nema važnije upute u pismu za život kršćanina, nije li tako? Jer on je rekao, ja sam put, Ivan 14.6. Dobre, kojim putem ti ideš? Krivim putem. I onda ga moliš da ti da ideš brže s krivim putem u propast. Normalno da ti neće dati. Prvo se uskladi s njegovom voljom. Pa onda moli u skladu s njegovom voljom, ispunjavajući tako uvjete, i onda moli kako ti je on rekao, i onda ćeš primiti ono što će blagosloviti tebe i druge. I to je njegova namjera za nas. To je kršćanstvo s obzirom na molitvu, da donosimo rod koji proslavlja Oca. Ili vi mislite da rod koji donose svjetovni ljudi proslavlja Oca? Ne. Mislim, jest ovog drugog Oca, koji je đavao Otac laži ubojica od početka, u kojemu nema istine, Ivan 8.44. Ili razumijete zašto ljudske molitve nisu uslišene? Ili bi ljudi koji su bolesni, bolest vam je prokletstvo, to ćete naučiti po putu, jer je kršenje reda ljubavi, nije nikakav blagoslovni križ kojega trebate nositi, jer je Krist već uzeo na križu to prokletstvo, da vi ne morate, Galačanima 3.13. I onda se sad ljudi razbole. Ajmo, ja ću vam dati da me odmah razumijete, jasno da me razumijete. Znate, vjerujem da ste čuli da je najveći ubojica ljudi u zapadnom svijetu, na svijetu je malarija, ali u zapadnom svijetu kardiovaskularna bolest. I da se ljudi razboljevaju te bolesti zbog neurednog načina života, prije svega prežderavanja i ostalih stvari koje, znači, nekretanja, trpanja u sebe sve i sva. Nije li tako? Sasvim izvjesno. Je li može taj čovjek reći da mu je to Bog dao križ? Ne, on krši božanski red i onda si je sam kriv za to. Je li vi mislite da će njemu proći molitva za ozdravljenje dok se on nije pokajao za svoj način života i vrati se u božanski red umjerenosti ili ti ga života u skladu s... Nema, on se nema uopće potrebe se moli za njega. To je besmisleno.
Prema tome, da bi molitva prošla, moraš ispuniti uvjete. A uvjeti su božanski red. A božanski red je božanski red ljubavi. I ja sam dobio uputu, ovo ću vam ponavljati, čisto da znate da sam dobio uputu. To će sigurno blagosloviti one za koje sam dobio uputu. Da ja ovdje svima kažem, koji ovdje slušaju, to ste vi i oni koji slušaju preko YouTube-a, da naš Otac koji je ljubav, ima plan za nas. I da se mi moramo uskladiti s tim planom u svakom pogledu, a to uključuje i naše molitve. I da naše molitve moraju biti u skladu s njime, to jest da mi moramo biti u ljubavi, koja je On, u zajedništvu s njime, i da moramo tu ljubav živjeti jedni među drugima. I da onda moramo moliti s tim u skladu, jer to je naš zemaljski zadatak ili svrha našeg života, a to je promjena u onu izvornu božansku prirodu, ili ti ga budite savršeni kao što je vaš nebeski Otac savršen. Matej 5:48, Ivan 17:21-26, bez čega se mi ne možemo sjediniti s njime. Znači, naša molitva prije svega, ne jedino, On će nama dati sve drugo, ali prije svega je da tražimo duhovne dobrobite, snagu i milost da se možemo promijeniti, da možemo vršiti upute, da možemo odustati od svijeta, odustati od tijela, raspeti tijelo, da možemo postati ono što On traži od nas. Mi bi trebali prvo moliti za to. I to je Matej 6:33, tražite kraljevstvo nebesko i njegovu pravednost iznad svega, i onda ću vam ja nadodat sve drugo. Bolesti će se maknut, nedaće će se maknut, i onda ćete živjeti u blagostanju, živjet ćete u miru, živjet ćete bezbrižni, jer ja to želim mojoj djeci. Jer svaka muka i nevolja je posljedica vašeg ispadanja iz reda ljubavi. Stoga ljubav prvi uvjet da molitva prođe, kao što se vidi iz priloženog. A ovo je njegova zapovijed, da vjerujemo u ime njegova Sina Isusa Krista, i da ljubimo jedne druge kao što nam je dao zapovjed. Pazi, i tko drži Božje zapovjede, ostaje u Bogu i Bog u njemu. Po tom poznajemo da ostaje u nama po duhu kojeg nam je dao. Znači, da rezimiramo. Možda bi još iz ove izvanredna objava, objava 3.7.4.4, ja ću vam samo još pročitati jedan dio koji se tiče ovog. Znači, kaže ovako: preduvjet svakog obećanja, ako će se ono obistiniti, jest ljubavna aktivnost, ili aktivnost u ljubavi u skladu sa Božjom voljom, a to je po primjeru Krista Isusa, koji nije došao vršiti svoju volju, nego volju onoga koji ga posla, Ivan 6:38, i dovršiti njegovo djelo, Ivan 4:34, i rekao nam je, to je put, Ivan 14:6. I onda je dahnuo duha na nas i rekao, kao što Otac poslao mene, tako šaljem i ja vas, Ivan 20:21, i to u svijet, Ivan 17:18. I to vam je glavni kontekst Kristovog nauka, na što dolazi molitva i sve drugo. Prema tome, vi molitvu ne možete izdvojiti iz glavnog Kristovog nauka i plana kojega On ima za vaš život. I onda molit, kako kaže u Jakovljevoj 4:24, da zlo molit, da potrošite u nasladama, u ljubavi prema Sotoni, koji je gospodar ovog svijeta, kojemu služite, a govorite da ste kršćani. To vam ne ide, jer to je široki put koji vodi u propast. Matej 7:13-14. Preduvjet svakog obećanja, ako će se ono obistinit, jest ljubavna aktivnost. Ako ostvarite ovaj uvjet, vi možete živjeti zemaljski život bez brige u svakom... Amen! Moj Otac ne želi da ja brinem, i to mi je jasno rekao. Ne brini, nego svu svoju brigu stavi na mene. Amen! 1 Petrova 5:7, nije li tako rekao? I rekao ju u Filipijanima 4:6, oko ničega ili za ništa se tjeskobno ne brinete, jel tako kaže? I onda u Mateju 6:34 kaže, ne brinite za sutra. On ne želi da ja brinem. Ako ostvarite ovaj uvjet, vi možete živjeti zemaljski život bez brige u svakom pogledu, budući će se onda Otac na nebu fizički i duhovno pobrinuti za vas. Znači, nemojte se vi misliti da neće se On pobrinuti fizički, ali stavite prvu stvar na prvo mjesto, a prije toga shvatite koja je prva stvar. I dok vi niste stavili kraljevstvo Božje na prvo mjesto, po Mateju 6:33, i ne radite najprije na vašoj duši,
koju nosite u duhovno kraljevstvo, zbog koje ste na zemlji, da bi sebe pripremili za tamo, nego dozvolite Sotone da vas odvlači u ovaj svijet kroz požude tijela, kroz komfor, kroz razna vlasništva. Vi nećete imati uslišenje na molitve, jer su ukriva. Budući će se onda, ali on, ako stavite pravu stvar na pravo mjesto, će vam sve nadodat. Točno kako on nije tamo rekao i sve će vam se ove druge stvari oduzest. Ne, rekao je nadodat, ili rekao nadodat. Ja iz toga zaključujem, a to je Kenneth Hagin zaključio, a mi volimo one koji dobro zaključuju. Ja iz toga zaključujem da on nama želi nadodat stvari svjetovnih, da mi nismo u minusu, da mi nismo goli i žedni, da nama ne curi krov, jel razumijete? On ne želi ni jednom svom djetetu tako nešto kurno što ni mi ne želimo našoj djeci, jel tako? Pazi, on neće dopustiti da vaša duša i tijelo trpe nevolju, nego će uvijek unaprijediti stvari srazmjerno vašoj volji da ljubite. Znači, danas smo izdvojili tri obećanja od ovih što god, da bi pokazale da je kontekst obećanja u svezi molitve, koja su izvanredna, koja uključuju što god, život ljubavi po primjeru Krista Isusa ili vršenje zapovjede. Zato, sad novi kontekst, jer je to jedini način kako ćemo ostvariti naš cilj, koji je da ostvarimo kraljevstvo Božje u nama, ili da božanska ljubav potpuno prožme našu dušu, pri čemu se događa sjedinjenje, što je cilj. I da nam je Isus pokazao put kako se to postiže, i da nama mora molitva prije svega ići u tom pravcu, da mi to postignemo, i da sve drugo materijalno, tjelesno i fizički ovisi o tome. To znači i bolest i zdravlje, jer to je njegova volja. Hvala ti, Isuse. Pa da rezimiram opet. Ja ću vam ponavljati svaki dan, nadam se da se nećete ljutiti, ali to će vam koristiti. To su Filipljani 3.1, a i dobio sam uputu. Dakle, da rezimiramo, pa ću vam dati domaći rad. To je onaj dio što se tiče pravila, tehnički dio, kako izmoliti pobjedu ako ispunimo uvjete. Dakle, mi se na zemlji nalazimo iz određenog razloga, ili ti ga zbog određene svrhe, a to je kraljevstvo Božje ili kraljevstvo ljubavi. Ljudska bića su u stanju pada i njihova priroda je iskvarena ili nagrđena. I to stanje se nastavlja i nakon primanja Krista, kad je duša još puna zloća i nečistoća, po Jakovljevo 1.21. I jednom kad primimo Krista i primimo oslobođenje, ili ti ga kad se skinu okovi grijeha i kad se oslobodimo od sotonskog jarma i kad nam on da svoga duha i počne novi dio djelovanja božanskog duha u nama, zove se Duh Sveti ili privođenje k svetosti, mi hodamo za Isusom Kristom nazad prema očevoj kući. To znači da mijenjamo našu prirodu u poslušnosti riječi, u suradnji sa Duhom Svetim, i na taj način se preporađamo. Preporod počinje primanje Krista, završava kad se skroz promijenimo. I to je naša svrha na zemlji. I zato nam je onda upute, koje su sve upute ljubavi, koje mi moramo vršiti, jer nitko namjesto tebe ne može ljubiti. Sve što se u tebi protivi tim uputama ili životu po primjeru Isusa Krista je ono sotonsko u tebi, i to će te teško opteretiti ako umreš s time, i tu si da bi to promijenio. A svatko pošten može vidjeti koliko se toga u njemu opire upute, samo ako ide vršiti uputu. Recimo da prije svega traži kraljevstvo nebesko, ili kako kaže u Kološanima 3.1.2, di uputa za kršćane, da gleda gore, ili da traži ono što je gore, a ne ono što je dolje. To jest da okrene prioritete duhovno namjesto prirodnog. Amen. I na tom putu, što je glavno na što moramo misliti, znači na putu unapređenja ili mijenjanja naše duše, on nam stavlja situacije kroz koje mi vidimo koliko smo još nečisti, iskvareni i slabi. I u toj situaciji on nam pokazuje nas i nudi nam pomoć kroz molitvu da nadvladamo situaciju, promijenimo sebe, idemo naprijed. I to je rod koji proslavlja njega, ili ti ga kako se ljubav sve više očituje u našem životu, a to se može dogoditi samo među drugim ljudima, zbog čega su dane upute da ljubimo jedne druge, pa moramo se žrtvovati i moliti za njih. I to je kontekst.
I to je kontekst Ivana 15:1-17 kojeg smo čitali i cijelog trećeg poglavlja prve Ivanove poslanice, gdje mi imamo, znači, tri obećanja što god. Ovdje imamo 22. stih u prvoj Ivanovoj treće poglavlje, a onda imamo tamo 7:16 u Ivanu 15. Hvala ti, Isuse. I ako vi mislite da će vam on davati stvari koje odvode od njegovog cilja za vaš život, onda ste u krivu. I to je razlog zašto ljudi ne primaju uslišenje njihovih molitva. Jer mole za zlo, kako kaže Jakov, da potroše na naslade. Jer nisu prijatelji Kristovi, kako kaže 14. stih Ivana 15, jer vrše njegove zapovjede, nego su prijatelji njegovog protivnika Sotone, u kojeg su zaljubljeni, misli na svijet i tijelo, i onda su preljubnici ako su vjernice. I neprijatelji su Kristo, i normalno da im se molitve ne uslišava, i to je situacija među ljudima u svijetu. Razumijete? I tu situaciju mi možemo promijeniti, imamo sva sredstva na raspolaganju, sve milosti, ali se moramo uskladiti sa njegovom voljom. A njegova volja, da čisto u jednoj rečenici, da stavimo kraljevstvo Božje iznad kraljevstva ovog svijeta. Isus je rekao, moje kraljevstvo nije od ovog svijeta. Ivan 18:36, nije li tako? Filipijanima 3:20 kažu, naša domovina na nebesima. I ako vi niste stavili kraljevstvo Božje iznad kraljevstva ovog svijeta, gdje je gospodar Sotona, drugim Korinčanima 4:4, i ne stremite prije svega, vi idete širokim putem koji vodi u propast. Matej 7:13-14. I na tom putu vam rastu nevolje, muke, problemi, brige, bolesti, oskudica, jer vas on želi upozoriti da ste na krivom putu i neće vam molitve biti uslišene, jer bi vi samo nadodali toj muci. Razumijete? Znači, broj jedan se uskladi sa njegovim planom za vaš život, sa njegovom voljom za vaš život, to je uvjet. I kad se uskladite, onda živite ljubav, jer se kroz ljubav postiže cilj. I onda molite s ljubavnom namjerom za sebe i za njih, i onda će vam se svaka molitva uslišiti. To je njegova uputa, kad se razumije. A sad ću vam dati tehnički dio za domaći rad. Znači, broj jedan, vi morate za ono što tražite znat da vam to pripada. Morate imati riječ za to od oca da vam pripada. Ako je zdravlje, morate imati stihove koji govore o zdravlju. Ako je krštenje u Duhu Svetome, morate imati stihove koji vam govore da vam pripada krštenje u Duhu Svetome. Ako je snaga, morate imati stihove koji vam govori da vam snaga pripada. Ako je oslobođenje od tlačenja zlih duhova, ovisnosti, bilo što, morate imati stihove koji vam govore da vam to pripada. Vi morate znati da vam je Otac izgovorio te riječi i da je to njegova volja, jer molite u skladu s njegovom voljom. Ako vi to ne znate, vi nemate temelj, vi ćete biti nesigurni, i kad vas Sotona kasnije bude napadao po putu, a to je dio molitve, zove se boj vjere, vi nećete njemu poput Isusa u pustinji, tamo Matej 4:1-11, moći reći, odstupi, pisano je. Vi nećete imati ništa za branice. I zato molitve nisu uspješne. Morate naći stihove koji vam obećaju ono što ćete tražiti, tako da znate da molite u skladu s njegovom voljom. I kad nađete stihove, vi morate razmišljati o njima i promišljati da vam se usade u srce. Jer inače će vam biti ovdje, a pismo kaže, što srcem vjeruješ i ustima ispovijedaš, bude. Marko 11:23. I morate promišljati kad dođete do obećanja ili kad dođete do tih izjava, morate promišljati o uvjetima koje je on prepojio svakom svom obećanju, da se uskladite s njim. Jer on je sam rekao u Ivanu 15:7, ako ostanete u mene i moje riječi ostanu u vama, ako ostanete u mene i moje riječi ostanu u vama, te riječi moraju biti u vama, ne u glavi, u srcu. Onda vi tražite što god vi hoćete i vama će to biti. Znači, tehnički dio
ili ti ga pravilo kako se prima ono što nam je osigurano od Oca kroz Krista na križu i uručeno kao dar milosti, a mi znamo da nam to pripada. I još kaže u 1. Korinčanima 2.12 da mi nemamo duha ovog svijeta, nego duha koji je od Boga, po kojemu znamo čime nas je obdario Bog, što nam je dao kao dar. Mi znamo. Riječi moraju biti u vama, riječi koje On izgovorio. Vi morate znat da vam pripada ono što dolazite od njega primiti. I kad nađete tu riječ, onda promišljajte o njoj u međuvremenu. Vi mi sutra dođete i budete izrečiti što se tiče vaše potrebe. Vi morate biti izrečiti kad dolazite pred prijestolje slave. Sjećate se kako smo počeli? 1. Ivanova 5.14.15. Ovo je pouzdanje koje mi imamo u njega. Da ako tražimo bilo što, mi moramo znati što tražimo. Ti ne dolaziš, kažeš ja oče tražim bilo što. Da ako tražimo bilo što po njegovoj volji, on nas uslišava. I ako znamo da nas uslišava u svemu što ga ištemo, meni se taj izraz ne sviđa, što ga molimo, kontekst je u skladu s njegovom voljom, onda znamo da već imamo to što smo ga tražili. Budite izrečiti, dođite sutra ako ste potrebiti ili ako niste potrebiti, mislim da ste nešto konkretno bolesni, financijski potrebite, onda ako hoćete samo biti blagoslovljeni, onda recite kako hoćete biti blagoslovljeni. I ako ne znate da li to postoji, ja ću vam dati stihove. Ali bolje da se vi potrudite. I onda ih usađujte u srce tijekom cijelog seminara. Da zadnji dan kad se budemo molili, vi znate da ćete primiti, da imate pouzdanje. Ja kad dođem moju mamu pitat nešto, ja znam da ću primiti. Znam moju mamu, znam da mi želi dobro, znam što ima u kući i znam da ću primiti. Jel' tako? Tu nema abrakadabra, čiri bučiri, ba možda me izvuku danas ako bude moj dan ili ako sutra bude sunčano pa će se nešto dogoditi. To mi je čista matematika, ali božanska matematika. Zamisli koja je to milost i blagoslov. Da ti Otac dao osiguranje, da će ti dati sve što je za tvoje dobro. Ti da si mudar, ne bi ni htio tražiti nešto što nije za tvoje dobro, jel' tako? Jer kaže u 2. Timoteju 1.7, Bog nam nije dao duha straha, nego snage, ljubavi, zdrave pameti ili razbora. Niko zdrave pameti ne traži nešto što je za njegovu štetu. Samo traži što je dobro, a njegova volja za nas je dobro. A on je tu svoju volju objavio u riječi, zato mi dolazimo k njemu u skladu s njegovom voljom. I to je uput, a nije li sasvim izvjesna? Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Nastavit ćemo sutra gdje smo stali. Bavit ćemo se sa uvjetima i sa pravilima, a gledat ćemo u zadnji dan kad stanemo pred prijestolje slave, gdje naš Otac sjedi u Kristu Isusu, u svoj punini, u svom veličanstvu, za nas tjelesno, Kološanima 2.9, da ga možemo vidjeti, jer ko vidi njega, vidi Oca, Ivan 14.8.9. I odvažno ćemo doći, odvažno. Hebrejima 4.16, nećemo doći sa strahom, odvažno pred prijestolje slave, jer znamo da hoćemo primiti milost i milosrđe u pravo vrijeme. Kako znamo da ćemo primiti? Jer molimo što je u skladu s njegovom voljom. Amen.